dakle, vrlo skoro porezna reforma bit će zapravo predstavljena na javnom savjetovanju, tako da možemo svi vidjeti koji zakoni će ići u izmjenu, a onda nakon završetka javnog savjetovanja ide procedura, dakle, vlada pa Hrvatski sabor. S obzirom da još uvijek se resori usuglašavaju, dijelovi ove porezne reforme predstavljeni su i našim socijalnim partnerima na posljednjoj sjednici gospodarskog socijalnog vijeća. Dakle, prvi korak je nakon izrade konačnih prijedloga izmjene i dopuna čitavog niza zakona puštanje tog paketa u javno savjetovanje. Kaže ministar Dabro malo prije da se na koalicijskom sastanku razgovara među ostalim i o porezu na nekretnine. U kojoj fazi ta rasprava? Pa evo, kao što vam je rekao, dakle, sasvim sigurno to će biti jedan od sastavnih dijelova ove porezne reforme, s obzirom, dakle, da postoje, dakle, čitav niz poreza koji se tiču, dakle, nekretnina, počevši od poreza na promet nekretnina, počevši od poreza na kuće za odmor. Misli se ponuditi jedno cjelovitije rješenje sa onim ključnim ciljem koji dugo već postoji konsenzus među socijalnim partnerima i poslodavcima i sindikatima, što manje porezno opterećenje rada, a taj teret prebaciti na zapravo imovinu. Ja bih vas pitao vezano za prosvjed umirovljenika koji je najavljen za 1. listopada na Trgu Bana Jelačića. Dakle, imali su predstavnici bloka umirovljenici zajedno konferenciju za medije. Kaže između ostalog da je nepošteno da vladi rastu plaće 70%, umirovljenicima 7% i da zapravo rast mirovina ne prati rast cijena. Što vi odgovarate na to? Ja odgovaram, dakle, da to nije nikakav prosvjed umirovljenika. Riječ je o političkom igrokazu jedne minorne stranke koja se predstavlja da zapravo zastupa umirovljeničku populaciju. Vidjeli smo koje je povjerenje umirovljenička populacija povjerila bloku umirovljenici zajedno. U nekim trenucima predsjednik te stranke podržava HDZ i vladu, u drugim kombinacijama kada nije dobio mjesto na listi, onda naziva sve ovo što mi činimo po pitanju standarda umirovljenika i adekvatnosti hrvatskih mirovina nedovoljnim, unatoč činjenici da, dakle, bez ovog usklađivanja od 7,46 u mandatu ove vlade mirovine su povećane, dakle, za 63%, a kada gospodin Špika komentira i tvrdi, dakle, da povećanje, odnosno usklađivanje mirovina dva puta godišnje ne prati trend povećanja cijena, onda nije pročitao odluku Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, gdje je jasno vidljivo da je efekt inflacije za ovaj drugi rekordni postotak usklađivanja mirovina u posljednjih 20 godina zapravo rezultat povećanja plaća u Hrvatskoj. Ako je išta ova vlada radila u proteklom razdoblju, to je sasvim sigurno povećavala plaće u državnom javnom sektoru, povećavala, dakle, minimalne plaće i samim time, dakle, dala jasne smjernice privatnom sektoru kakva politika plaća u Hrvatskoj treba biti. Upravo zbog toga ključni moment ovog rekordnog usklađivanja mirovina i jest, dakle, povećanje plaća u posljednjih 6 mjeseci odnosu na polugodišnje razdoblje prije toga, koje iznosi nešto više od 10%.